Lijepi pozdrav svima! U ovoj lekciji krećemo na zadatke u kojima se traži površina jednakostraničnog trokuta. Znači prvi zadatak glasi: izračunaj površinu jednakostraničnog trokuta čija je stranica duga pod A 6 cm, pod B 3 cm i pod C 3 korijena iz 2 cm. Znači imamo 3 podzadatka, vidjet ćemo zašto su 3 podzadatka, nešto nam se u rješenjima, odnosno u sređivanjima rješenja drugačije događa, pa da proučimo sve te slučajeve. Krenimo sa A zadatkom. Dakle, u A zadatku je stranica duga 6 cm. Kao i u prošloj lekciji i inače, kao i u svim zadacima u kojima se nešto u geometriji računa, prvo treba skicirati zadani lik. Pa koji lik ovdje imamo? Imamo jednakostranični trokut. Dakle, idemo skicirati jednakostranični trokut, to jest trokut kojem su sve 3 stranice jednako duge. Budući da su sve stranice jednako duge, označavamo ih sa A. Da li ovdje treba još to skicirati da vidimo što se spominje u zadatku? Izračunaj površinu jednakostraničnog trokuta čija je stranica duga. Spominje se samo stranica, znači ne treba ništa drugo skicirati. Idemo sad zapisati što je zadano. Piše da je stranica duga 6 cm, a stranicu označavamo slovom A. Znači A je jednako 6 cm. Ništa drugo nije zadano pa ćemo podvući. I traži se površina, izračunaj površinu. Znači P jednako upitnik. U jednoj od prošlih lekcija izveli smo formulu za površinu jednakostraničnog trokuta i rekli smo da tu formulu treba zapamtiti na pamet, pa je idemo sad zapisati. Znači P je jednako A na kvadrat korijena iz 3 kroz 4. I sad u tu formulu idemo uvrstiti brojeve, odnosno umjesto A ćemo uvrstiti ovaj 6. Znači sve redom prepisujem, P je jednako razlomačka crta. I što nam je prvo iznad razlomačke crte? A na kvadrat. Znači umjesto A ubacujem 6, pa je to 6 na kvadrat. Zatim ide korijena iz 3 kroz 4. Što se sad ovdje prvo računa? Pa 6 na kvadrat. Znači P je jednako 6 na kvadrat je 36, prepišem korijen iz 3 kroz 4. Sad gledam da li se tu još što može srediti. Korijen ne mogu izvaditi jer se korijen iz 3 ne može vaditi niti potpuno niti djelomično, a 36 i 4 se mogu kratiti i to sa 4. 4 poljeno s 4 je 1, 36 poljeno s 4 je 9. Znači P je jednako, kad u nazivniku imam 1, onda je to kao da nazivnika niti nemam. Znači ne treba pisati razlomačku crtu niti nazivnik, već samo gore u brojniku ostalo nam je 9 korijena iz 3 i to je rješenje. Znači P je jednako 9 korijena iz 3. Čega? Ako je stranica bila izražena u centimetrima, sad su centimetri kvadratni. I evo, ovo je točno rješenje za površinu. Idemo još i približno rješenje zaokruženo na približni decimalni broj. Dakle, trebam izračunati 9 puta korijen iz 3. Znači 9 puta korijen iz 3 jednako je 15,588 i tako dalje. Zaokružit ćemo na jednu decimalu, znači 15,5 i gledam prvu odbačenu decimalu, znači ovaj 8. Budući da je 8 veće od 5, onda zaokružujemo na većega, znači na 15,6. Znači P je približno jednako 15,6 cm kvadratnih. I evo time smo dobili površinu ovog trokuta. Ovo prvo je točna vrijednost, a drugo je približna vrijednost zaokružena na jednu decimalu. Ajmo ovdje još komentirati da li smo tu u ovom računu smjeli prvo kratiti 6 i 4, a tek onda kvadrirati. Odgovor je ne, jer kraćenje je kao dijeljenje, a dijeljenje nema prednost pred kvadriranjem. Znači kvadriranje se uvijek prvo radi, a tek onda ćete kratiti. Ajde da vidimo što da smo prvo kratili. Znači kad imam P jednako, prepisat ću ovaj izraz. 6 na kvadrat korijena iz 3 kroz 4. Da sam prvo kratila 6 i 4, što bih dobila? Krati se sa 2. 6 podijeljeno s 2 je 3, a 4 podijeljeno s 2 je 2. Onda imam P jednako razlomačka crta. Šta mi je tu ostalo? 3 pa na kvadrat. 3 na kvadrat je 9, korijena iz 3 kroz 2. Ovo se dalje ne da kratiti. Znači u biti ovo je sređeno rješenje. 9 korijena iz 3 kroz 2. A tu smo dobili 9 korijena iz 3 bez ovog kroz 2. Znači nismo isto dobili jer smo pogriješili tu što smo išli prvo kratiti prije kvadriranja. Idemo na B zadatak.
U B zadatku opet tražimo površinu jednakostraničnog trokuta, ali je sad stranica duga 3 cm. Pa kao i malo prije, prvo skiciramo jednakostranični trokut, zatim idemo zapisati što je zadano. Stranica je duga 3 cm, znači A je jednako 3 cm. Ništa više nije zadano pa ćemo sad podvući. I što se traži? Traži se površina tog jednakostraničnog trokuta. Ajmo napisati formulu za površinu. Kao i malo prije, P je jednako A na kvadrat korijena iz 3 kroz 4. Idemo uvrstiti broj umjesto A. Znači P je jednako, umjesto A uvrštavam 3, znači 3 na kvadrat korijena iz 3 kroz 4. Što ćemo sad ovdje? Prvo ćemo kvadrirati, znači P je jednako. 3 na kvadrat je 9, dalje prepišem korijen iz 3 kroz 4. Što ovdje još možemo napraviti? Pa ništa. Korijen se ne da vaditi, a 9 i 4 se ne da kratiti. Znači ovo je gotovo rješenje. Površina je 9 korijena iz 3 kroz 4. Čega? Koju ću mjernu jedinicu napisati? Ako je stranica bila u centimetrima, sad su centimetri kvadratni. Znači ovo je točna vrijednost za površinu. Idemo sad još naći približnu vrijednost, izraženu kao decimalni broj. Znači trebam računati 9 puta korijen iz 3 podijeljeno s 4. 9 puta korijen iz 3 podijeljeno sa 4 i to je 3,897 i tako dalje. Opet ćemo zaokružiti na jednu decimalu, znači gledam 3,8. Prva odbačena znamenka je 9, ona je veća od 5, pa ćemo zaokružiti na većega, znači na 3,9. Znači površina je približno jednaka 3,9 cm kvadratnih. I evo, time smo dobili i točno i približno rješenje za traženu površinu. Idemo još riješiti C primjer. I u C zadatku opet se traži površina jednakostraničnog trokuta, čija je stranica duga, u ovom slučaju 3 korijena iz 2 cm. Pa kao i malo prije, prvo skiciramo jednakostraničan trokut, a zatim pišemo što je zadano. Zadana je stranica A, A je jednako 3 korijena iz 2 cm. Ništa drugo nije zadano pa podvučemo i traži se površina, P je jednako upitnik. Ajmo zapisati formulu za površinu, znači P je jednako A na kvadrat korijena iz 3 kroz 4. Idemo uvrstiti brojeve. Znači umjesto A sad uvrštavam 3 korijena iz 2. I taj A moram kvadrirati. Znači moram kvadrirati 3 korijena iz 2. Da bih kvadrirala 3 korijena iz 2 moram ih zapisati u zagradu. Znači u zagradi 3 korijena iz 2, zatvaram zagradu na kvadrat. Time sam znači uvrstila ovaj A i prepisala kvadrat. Sad prepisujem korijen iz 3, malo produžim razlomačku crtu, kroz 4. E sad pogledam što ću ovdje srediti, pa kvadriramo ovu zagradu. Znači P je jednako. Kako se kvadrira ova zagrada? U njoj je množenje, a umnožak kvadriramo tako da jednostavno kvadriram sve redom. Znači kvadrirat ću 3 i kvadrirat ću ovaj korijen. 3 na kvadrat je 9, zatim prepisujem taj puta koji se između skriva. Korijen iz 2 na kvadrat, korijen i kvadrat se ponište i ostaje 2. Znači kad iskvadriram ovu zagradu dobivam 9 puta 2. Dalje prepisujem korijen iz 3, upisat ću taj puta, korijen iz 3 kroz 4. Što ću sad? Evo sad u brojniku ovo mogu izmnožiti, znači P je jednako. Znači gore imam 9 puta 2, to je 18, korijen iz 3 prepišem, znači 18 korijena iz 3 kroz 4. Sad mi se još 18 i 4 mogu kratiti sa 2, 4 podijeljeno s 2 je 2, a 18 podijeljeno s 2 je 9. Znači dobivam da je P jednak 9 korijena iz 3 kroz 2. Ovdje se više ništa ne da srediti, znači to je rješenje za površinu. Samo još dopišem istu mjernu jedinicu koja je bila kod A i dodam gore kvadratić, znači centimetara kvadratnih. Znači ovo je točno rješenje za površinu. Idemo sad još vidjeti približno. Znači P je približno jednak. Bilo bi najbolje da sad ovo zapisujem ispod dolje, ali neće mi se ništa onda vidjeti pa ću tu lijevo zapisati približnu vrijednost. Znači trebamo izračunati 9 puta korijen iz 3 podijeljeno s 2. 9 puta korijen iz 3 podijeljeno sa 2
i to je 7,794 i tako dalje. Opet ću zaokružiti na prvu decimalu, znači imam 7,7, prva odbačena znamenka je 9, znači ona je veća od 5, pa zaokružujem na većeg, na 7,8. Znači 7,8 centimetara kvadratnih. Evo, to je i približna vrijednost za površinu zaokružena na jednu decimalu. I time smo riješili evo i C primjer. Idemo na zadatke za vježbu. Evo, znači predlažem da sad zaustavite video, da ove zadatke riješite na papir, a nakon toga pokrenite video i provjerite svoje rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam rješenja. Nadam se da je sve bilo jasno i lijepi pozdrav svima.